Počela nova školska godina, prvašići toplo dočekani. Uz puno dobre glazbe i zabave, Peti Nori dvori ispunili vršilnicu. Zaprešićki kuglači pobjedom otvorili sezonu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. Nakon bezbrižnih praznika školske klupe ponovno su pune. Posebno su uzbuđeni bili prvašići kojima su učitelji u novom okruženju napravili toplu dobrodošlicu. Strah me je. Čega se bojiš? Učiteljice. Misliš da će biti zločista? Da. Baš kao i Nicole, mnogim je prvašićima prvi dan škole stresan. No ima i onih koji se vesele novom okruženju, zadacima i učenju. Što očekuješ od škole? Zabavu, učenje i da sve naučimo. Bojiš li se možda nečega? Ne bojim se. A danima u školskim klupama razveselili su se i učenici u nešto manjim školama. U osnovnu školu Jakovlje ove godine u prve razrede krenut će 35 đaka koji su podijeljeni u dva razredna odjeljenja. Pa veselim se učiteljici i prijateljicama. Pa svemu. Za prvoškolce i roditelje organizirana je mala zabavna i poučna predstava na kojoj su prvašići mogli vidjeti i čuti zašto je škola važna u životu. Osim predstave, prvašića je očekivalo i još jedno iznenađenje po kojemu će pamtiti prvi dan škole. Lijepe male brodiće sa puno slatkiša koji će ih odvesti u nove pobjede. Među djecom i roditeljima i u osnovnoj školi Jablanovec za prvi dan škole također je vladalo uzbuđenje. Sviđa mi se i učiteljica i sviđa mi se koncept što ih je dosta manje, pa po nekoj toj logici vidim da će se moći puno više njima posvetiti, a ne da su, znači, da ih je puno pa za ništa se nema vremena. Prvi dan škole uveličao je i gradonačelnik Turk koji se kratko obratio prvašićima, pri čemu se i sam prisjetio svog prvog dana škole. Veseli me ovdje u Jablanovcu, jedan kontinuitet djece u prvom razredu. Evo, 17 je prvašića ovdje u Jablanovcu. Veseli me da sam mogao podijeliti evo, prvi njihov školski sat zajedno sa njihovom učiteljicom, sa njima sajma i sa njihovim roditeljima. Radovi na unutrašnjem dijelu škole gdje se uređuju nova blagovonica i kotlovnica i dalje traju, no učionica i hodnik spremno su dočekali djecu. Osim unutrašnjeg uređenja, bit će sređeni vanjski dio školske zgrade. A nadam se da ćemo u suradnji s gradom već napraviti studiju energetske učinkovitosti i krenuti u uređenje od stolarije, od fasade, krovišta itd. Kako bi ova stara duša, stara po svom izgledu, stara po svojim godinama, ali ja sam rekao izuzetno topla, kako bi bila dobila ono što stvarno zaslužuje i kako bi djeca imala vrhunske uvjete za rad. Već priviknuti na školske obveze, srednjoškolci su za razliku od prvašića bezbrižno došli u školu. Za sad, kažu, stresa nema, a osim grijanja stolaca očekuju i puno zabave. Ove školske godine očekujemo puno zabave, ali naravno dobre ocjene i dobar prolazak. Više zabave ili više učenja? Vidjet ćemo šta mama kaže, pa kako bude išlo. Podjednako, jako više zabave nego učenja, vjerojatno. Očekam puno učenja, ali više zabave. A dok učenici očekuju zabavu, profesori i roditelji se nadaju da zabava ipak neće prevršiti mjeru, jer su od ove školske godine kazne za nestašluke postrožene novim pravilnikom. S početkom školske godine pojačane su policijske kontrole diljem zaprešićkog područja. Vozači se upozoravaju da su policijske ekipe u sklopu akcija Poštujte naše znakove i siguran početak školske godine raspoređene u blizinama škola, a sve kako bi se opasnost od nesreća svela na minimum. Sukladno našem planu, bit ćemo prisutni konstantno i svakodnevno, znači kod svaki tjedan kod nekih određenih škola, jer ne možemo baš istovremeno sve pokriti. Tako smo ovaj tjedan kod škole Antuna Augustinčića, Ljudevita Gaja u Prigorju Brdovičkom i pokrivamo općinu Donja Bistra. Iako malo izmijenjenog koncepta, ovogodišnje izdanje Norih dvora ponudilo je dvije večeri dobre glazbe i zabave. Brojnu publiku zabavljali su mlađi glazbenici s područja Zaprešića, Zagreba, pa čak i iz Pule. Dobra atmosfera, glazba i veselo raspoloženje glavne su obilježja Norih dvora. Ovogodišnje izdanje već tradicionalnog festivala u organizaciji udruge Outsider proteklo je upravo u takvom tonu, što se najbolje moglo vidjeti po oduševljenim reakcijama brojnih posjetitelja. Odlično je, ima puno ljudi, nisam očekivao da će biti ovoliko ljudi. Puno poznatih, svi se družimo. Izvrsno, nešto najbolje što se Zaprešiću mogli desiti.
Ovo bi moglo postati malo češće. Ljudi su se okupili. Uz filmske projekcije i izložbu radova Udruge likovnih stvaralaca, glavni izvor zabave bili su bendovi. Prvi dan publiku su svojim obradama Simona & Garfunkela zabavili zaprešički dvojac Cvile i Bile i sve popularniji bend iz Pule NLV. Odaziv publike je bio onaj pravi zaprešički, bilo je ljudi sa raznim ukusima u glazbu. Nadam se da je ova naša glazba koju smo danas svirali dobrala do njih i da su bar nešto ponijeli sa sobom kući. Predivno, ekipa je bomba, mi smo čekali Zaprešić da vidimo, to nam je jedno od mjesta, tu bi. Subota je pripala virtuoznim majstorima iz Dynamite Duo, dok su drugačiju atmosferu donijeli Rockeri and the Kid. Zvijezdama večeri pokazao se ansambl Jeboton, čiji veseli ritmovi su rasplesali cijelu Vršilnicu. Vjerojatno zato jer je baš za Čagricu, jer ispustimo te neke najniže animalne porive iz sebe, ljudi misle, ok, možemo i mi, dobro, ajmo svi biti animalni, i to je predivno onda. Manjak zvučnih imena u odnosu na zadnjih par godina nikoga nije smetao. Dapače, intimnija atmosfera i besplatan upad pokazali su se odličnom odlukom. Ove godine je dosta intimnije, rekla bih, usporediti s prošlom. Ali to nekakvi je čar ovog. Odlično nam je, prvi put smo došli, ali nam je odlično. Meni je ovo bilo okay. Meni je ovo super. Uopće ne treba biti nekih većih bendova, ono, raskalašenih, ovo je stvarno super. Ne, ovo je super. Dobro. Da. Gle, posla je jednako, ono, bukirao, ne znam, Dječake, Sars ili, ne znam, Nikolu koji Vedran ili Jeboton ansambl, ono, stvarno je posao isti. Prepostavili smo kakav je kapacitet, imali smo novce s kojima raspolažemo i nismo se dopustili jednostavno da se zaletimo. Uz daljnju podršku grada Zaprešića i turističke zajednice te volju organizatora, Nori dvori bi i dalje mogli biti glavni kocetni događaj u Zaprešiću za one koji nisu skloni odlasku na narodnjake i velika estradna imena. Započela je prva hrvatska kuglačka liga, a Zaprešićki klub sezonu je otvorio lakom pobjedom. Aktualni prvaci ugostili su Medveščak i najavili obranu naslova. Odličnom igrom Bogdanovića i Funde u prvom setu, Zaprešić je protiv Medveščaka stigao do pobjede od 6-2. Gosti su otpor počeli pružati tek u posljednjoj dionici, kada su već imali zaostatak od 200-tinjak čunjeva. Odradili smo odlično pripreme, velik broj treninga, na vrijeme smo počeli pripreme debelo prije svih drugih prvoligaša. Već smo bili na turnejama i po Njemačkoj i u Bačkoj Topoli, gdje nas čeka i svjetski kup. I što današnji rezultati pokazuje da smo do sada sve odlično napravili. Borislav Bogdanović je bio najbolji kod domaćina sa 680 srušenih čunjeva. U gostujućoj momčadi našao se jedan bivši Zaprešićan. Srušio je solidnih 648, ali to je bilo dovoljno tek za osvajanje jednog poena. Nisu naše očekivanja bila da možemo uzeti pobjedu, mi smo išli na 4-4, može biti na poena da bude nerešeno, međutim oni su u prva dva para odigrali strahovito dobro. Iako je momčad Zaprešića bez nekih teškoća došla do pobjede, naš najbolji igrač misli da mogu i puno više. Može svaki moj suigrač ponuditi puno više, malo mi je protivnik danas stvarno loše bacio iz Medveščaka i trebalo je malo neke energije koja će me dodatno pokrenuti, no međutim, to je jedan kotačić i segmenčić u našem ekipnom rezultatu koji će biti u konačnici fenomenalan i bitna dva igrača kada nam se budu vratila i Fučkar i Manev. Ja mislim da će to biti onaj pravi Zaprešić kakvi igra Zaprešić očekuje. U susret svjetskom kupu trebali bi se vratiti i ozlijeđeni Fučkar i Manev. S potpuno momčadi Zaprešić ima velike šanse za povijesni uspjeh i postolje na svjetskom kupu u Bačkoj Topoli. Policija tijekom vikenda zabilježila dva slučaja obiteljskog nasilja te krađu novčanika u trgovačkom centru. No uz to bilo je i 6 prometnih nesreća s materijalnom štetom te jednom ozlijeđenom osobom. 3 su se dogodile u gradu Zaprešiću, jedno mjesto Dubrovica i jedno mjesto Gornja Pušća. S ozlijeđenim osobama dogodila se u mjestu Prigorje Brdovečko gdje je došlo do naleta osobnog vozila na biciklistu koji je zadobio tjelesne ozljede. Također, tijekom vikenda policijski službenici provodili su preventivnu represivnu akciju alkohol i droge i brzina u sklopu kampanje Siguran početak školske godine, te su utvrdili 10 vozača da su upravili pod utjecajem alkohola, pri čemu je zapomenuti da su dvije punoljetne ženske osobe zbog vožnje pod utjecajem alkohola iznad 1,50 promila alkohola smještene u posebnu prostoriju do prestanka djelovanja opojnog sredstva.
I najava za kraj. U sklopu podsusjedskih večeri pod nazivom Pletemo niti kulture i tradicije, osim tradicionalnog pletenja košarica, Dinami duo i izviđači imat će performans pod nazivom Pogled u izviđački svijet. Program počinje u srijedu u 17 sati na trgu ispred knjižnice u Podsusjedu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve. Lijep pozdrav!